što su Hrvatima bili, samo zato što su svećenicima, fratrima bili, podnješe preteške muke. I na koncu smrt početkom veljače 1945. godine na sudišću i pokopani biše u Radića Docu. Sve vas, braćo i sestre, na početku ove svete mise, koju namjenjujemo za njih 18, pozdravljam. Pozdravljam našeg generalnog vikara Splitsko-makarske nadbiskupije, doktora Don Ivana Čupelić, kao zamjenika našeg Splitsko-makarskog nadbiskupa, doktora Marina Barišića. Pozdravljam generalnog vikara Hercegovačke i Franjevačke provincije fra Miljenka Šteko. Pozdravljam svu braću fratre, svu braću dijecezanske svećenike, svu mladu braću Franjevačke novake, sjemeništarce, klerike, bogoslove. Pozdravljam vas, drage, časne sestre. Pozdravljam sve vas, dragi moji Zagvozđani. Pozdravljam vas, dragi Božji narode, iz ovih okolnih mjesta, iz svakog pedlja domovine Hrvatske. Ma ne znam odakle da ste danas došli ovdje iskazati poštivanje, ljubav i uputiti trojedinom Bogu i Majci Božjoj vaše molitve za ove naše zajedničke mučenike. Braćo i sestre, evo, i ovo je dokaz da istina uvijek na koncu slavi pobjedu, da uvijek ljubav nadvlada mržnju. Dragi naši mučenici, fratri širokobriješki, uvjeren sam da ove moje riječi čujete, jer ste zasigurno u kući nebeskoga Oca u zagrljaju prečiste djevice Marije u Kraljevstvu nebeskom sa svojim neumrlim dušama. Prije 62 godine sa 10 vaših supatnika ovdje ste jaukali, plakali od boli, od patnje, od mučenja. Ovdje ste zajedno s njima 10 vašu mučeničku krv prolili i ovu zemlju Zagorsko-Hrvatsku njome natopili. A evo, 62 godine poslije dođoše, dragi fratri, vama u Zagorsk, vaša braća, svi mi ovdje, da vam kažemo, 62 godine smo na vas mislili, za vas se Bogu molili, to činimo i danas, to ćemo činiti i u budućim vremenima. Danas želimo svima vama reći od srca vam hvala. Hvala vam što ste zasigurno našim zagovornicima u nebu postali. Hvala vam što je na našoj mučeničkoj smrti izniknula naša Hrvatska nezavisna država. Naša sloboda, naš hrvatski, naš ljudski, naš katolički ponos. Hvala vam, braćo fratri, hvala vam, braćo hrvatski rodoljubi mučenici, što ste utrli put onima koji su poslije vas dolazili, da vas slijedimo, da hrabri budemo, da izdajicama i kukavicama nikada ne postanemo,
da se nikome osim Bogu svemogućemu ne klanjamo, a narod svoj hrvatski i po cijenu života svoga volimo, ljubimo i zaista žrtvujemo. Hvala vam što je vaš zagovor i vaša mučenička krv zasigurno urodila novim plodovima slobode, novim plodovima na ovim našim hrvatskim i ostalim prostorima gdje narod Hrvata i crkva u njemu obitava. Evo nas k vama, a vi dolazite k nama. Sada nastavljamo sa svetom misom. Hvala, dragi Jakove, na ovim riječima koje u nama